Studio Perlice. Naše malene prijateljice Perlice ujedno su nam i učiteljice, jer nas svaki put upoznaju s raznim zanimljivostima iz svijeta prirode, glazbe i tako dalje. A sad ćemo doznati nešto više o jednoj ljudima jako korisnoj životinji. Domaća koza je nakon pasa i otprilike istovremeno s ovcama postala gospodarski korištena domaća životinja, a to se odvijalo vjerovatno još tijekom, pazite sad, 11. stoljeća prije Krista na području Bliskog istoka. Koze su izrazito vješti penjači. Njihova vitka tijela i posebno građena kopita pomažu im da se kreću uzduž gotovo potpuno vertikalnih strmina. Moramo spomenuti i našu istarsku kozu, jedinu kozu na svijetu koja se nalazi na grbu neke države. Nažalost je pred izumiranjem, ali postoje planovi da se vrsta očuva. Koze su još zbog nečega korisne. Zbog toga što dobro brste grmlje, u prošlosti su bile važne za kontrolu raslinja kod nas u zaleđu mora. Mišljenje je stručnjaka da je smanjeni broj koza jedan od mogućih razloga učestalih požara. I naravno, kozje mlijeko se smatra jednom od najzdravijih namirnica. Hitro skače kuda čovjek ne može, preko kamena i drače koza spretno putuje. Gospodnjarac njen muškarac prgav je i često ljud, kad je loše bolje, nemoj mu, ja ću stat na put. Sroga dva, al je kao majku blagu, svaki njezin kozić zna. Gledaj dobro kuće skoko, jer je u nje golem tek, brsti se što spazi